Dobrodošli u Čapljinu, grad na jugu Hercegovine gdje se rijeke susreću, a dani teku sporije nego drugdje. Ovo je vožnja bez žurbe, kroz grad koji se ne nameće, ali se lako pamti. Čapljina leži na spoju rijeka Neretve, Bregave i Trebižata, što je daje poseban karakter i svježinu. Voda je ovdje dio svakodnevice, vidljiva u pejzažu i osjetna u zraku. Dok se vozimo gradom, ulice su široke i pregledne, a saobraćaj teče mirno. Grad je uredan, otvoren i sunčan. Palme, drvoredi i mostovi daju mu gotovo mediteranski ugođaj. Čapljina ne žuri. Ona poziva da se uspori. Prolazimo pored stambenih četvrti, lokalnih kafića i malih trgovina, gdje se svakodnevni život odvija tiho i nenametljivo. Ovdje nema buke velikog grada, ali ima osjećaja reda i ravnoteže. Grad koji je često prolazna tačka, a zapravo mjesto na kojem vrijedi stati.
Blizina rijeka i zelenila osjeti se na svakom koraku. Čapljina je grad u kojem priroda nije odvojena od urbanog prostora, nego njegov sastavni dio. Svaki most otkriva novi pogled, svaka ulica drugačiji ritam.
Ovo je bila naša vožnja kroz Čapljinu. Kratka, mirna i bez žurbe. Baš onakva kakav je i ovaj grad. Ako vam se svidjela ova vožnja, ostavite podršku kanalu i nastavite putovati s nama. Hvala vam na društvu. Vidimo se uskoro na nekoj novoj cesti. BiH Road Stories. Gradovi se pamte po osjećaju.